Samo kratko. Evo vidite što su Austrijanci napravili. I samo po sebi, možda bi Andrej Plenković ipak iz toga trebao nešto naučiti za domaće potrebe, za domaće prilike, jer koliko god se mi zgražavamo istinito i iskreno osuđujemo taj austrijski potez, jer on je duboko neprijateljski prema svim nevinim žrtvama pogubljenim nakon predaje, nakon Drugog svjetskog rata, istodobno mogao bi i Andrej Plenković i Milorad Pupovac već danas uzeti čekić, batove u ruke i razbiti ono ruglo Šoškočaninu u Borovu selu i svugdje tamo gdje se vrijeđaju, istinski vrijeđaju hrvatski nacionalni osjećaji, posebno osjećaji hrvatskih branitelja, hrvatske žrtve.